Buras, još sam u fazonu, još dalje radimo za državnu maturu 2021. jer ove ne bu bilo, ne? Ajmo sad, ovo je zadatak za nižu razinu, ovima na više je pretežak, ne? Oni ne smiju to rješavati. Dakle, 2 puta x je 2x, 2 puta minus 3 je minus 6, je veće 5 puta 2, 10. 5 puta minus x je minus 5x. Prebacimo 2x plus 5x je veće od 10 plus 6 i ovo ide na drugu stranu. Zbrojimo, 7x je veće od 16. Dijelimo sa 7 i dobijemo x je veće od 16 sedmina. Vjerovali ili ne, to je zadatak za državnu maturu. Crtajmo ga na brojevnom pravcu. Ovdje je 0, ovdje je 1, ovdje je 2. Ovdje je 3. Onda bi ovdje negdje bilo 16 sedmina po meni. Kaže sve veće, ide ovamo. Tup, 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 tup. Ovdje ne uključuje, znači pišemo x elemenat od 16 sedmina do plus beskonačno. Tu je otvoreni interval. Kakav ovdje ide interval? Zatvoreni? Ne. To je krivo. Ide otvoreni. Zašto? Jer je ovdje znak strogo veće. I to je to od mene i profesora Dobsa.